5 godina nakon što smo počeli naš put u eurozonu, 2017. kad smo donijeli odluku, danas je dan kada je donesena odluka o stupanju Hrvatske u eurozonu i mislim da je to stvarno povijesni dan za Hrvatsku. Zadovoljan sam zbog toga, 5 godina napornog rada se isplatilo. Naravno, pred nama je sada još 6 mjeseci isto tako priprema tehničkih za uvođenje eura, ali jasno je da smo postali članice eurozone i to će sasvim sigurno za Hrvatsku značiti s jedne strane puno više sigurnosti, zemlja će postati manje riskantna, bit će to bolje za građane, za poduzetnike, bit ćemo atraktivnija investicijska destinacija i u dugom roku to će sasvim sigurno odraziti na rast standarda građana u Hrvatskoj. Ne očekujemo uopće da će se nešto bitno događati na tečajnom tržištu. Sada svi znaju točan tečaj po kojem će se odvijati konverzija. To je onaj tečaj koji sam im najavio da će najvjerojatnije biti tečaj po kojem će konverzija biti 1.1. što će isto tako služiti kao vrlo jasna vodilja za tečajno tržište, tako da ne vjerujem da će biti bilo kakvih značajnih fluktuacija tečaja u preostalom razdoblju.